6 loših navika koje bi zakonom trebalo zabraniti u džimu. Please, ali please, izbjegavaj instagramiranje, tiktokiranje, tekstanje kada odmaraš između serija. Poštuj tuđe vrijeme i pusti druge da odrade svoju seriju dok ti obavljaš svoje. Pazi sljedeće, zbog ovoga bi doslovno ukinula članstvo. Nekorištenje dezića i rolona protiv znojenja. Smrdi, kako smrdi? Ljudi, špricajte se, molim vas. Pod broj 3, ovo, dragi moji ljudi, očistite za sobom uvijek, osobito ako je bio Noin potop. Vrati sprave na njihovo mjesto i please, skini utege sa šipki, pogotovo radi nas malih petit ljudi. Pod broj 4, vrlo logično, ali ne i za neke, koristi čistu obuću i ručnik. Da. 5. Poštuj zone za vježbanje. Ako je to zona za zagrijavanje, nećeš ondje raditi biceps pregib, već gdje su slobodni utezi. I zadnje, ne ponašaj se kao da je džim i prostor tvoj. Ne možeš okupirati sprave i prostor kao da je tvoj. Dok odmaraš, pusti druge da odrade svoju seriju. Jer samo ako na ovome poradimo, svima će nam biti bolje u teretani. Peace.